Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Na još jednom osječkom vrtiću završena je energetska obnova. Radi se o vrtiću Radost u Zagrebačkoj ulici. Za vrijeme radova djeca su privremeno polazila obližnje vrtiće, no čekanje je, zahvaljujući izvođaču radova, trajalo čak 4,5 mjeseca kraće od ugovorenog roka. Djeca i odgojiteljice vratili su se u objekt koji sada ima novu stolariju, izolaciju s unutarnje strane, sustav LED rasvjete, termoventile, sustav daljinskog očitavanja energenata i novu toplinsku podstanicu. Obnovljen vrtić će sada postizati uštedu od 63% na energentima, čime iz energetskog razreda E prešao u razred C. Energetska obnova vrtića stala je 1.900.000 kuna, od čega 80% su financirano sredstvima Europske unije. Danas je najavljen i skori dovršetak radova na energetskoj obnovi osnovne škole Franje Krežme, a u budućnosti i izgradnja te dogradnja novih vrtića. U 5 sati i 35 minuta 3. travnja 1992. započela je operacija Baranja. Pokušaj hrvatskih snaga da oslobode takozvani Baranjski trokut na crti Nard Jagodnjak Petlovac. Pod zapovijedanjem Karla Gorinšeka, hrvatske snage su u prvim satima ostvarile značajan uspjeh na bojištu i prisilile neprijatelja na povlačenje uz osvajanje 70% benta uz rijeku Dravu. No tada je sve stalo zbog dvostruke linije zapovijedanja i političke odluke. Naime, borbi se nisu pridružile čak 4 brigade koje su akcije trebali krenuti iz pravca Osijeka. 107. Valpovačka brigada našla se tako na vjetrometini i bila prisiljena na povlačenje, što je rezultiralo s 15 poginulih i više od 70 ranjenih branitelja. Valpovština i se prisjeća svake godine polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća podno spomen obilježja podignutog u Zdravski bend na cesti Belišće Petlovac. Prije koji tjedan u Osijeku su započele radionice kluba liječenih ovisnika o kockanju, čijeg se provođenja prihvatila Udruga za borbu protiv ovisnosti Neovisnost. Jednom tjedno, srijedom u 20 sati, u prostorijama udruge na Europskoj aveniji sastaju se osobe ovisne o kockanju s kojima rade stručnjaci koji su prošli 2 modula edukacija pod vodstvom doktora Luke Maršića i doktora Zorana Zorečića, utemeljitelja i voditelja prvog takvog kluba u Hrvatskoj. Kockanje je problem koji kod ovisne osobe generira financijske, obiteljske, radne, zakonske i zdravstvene probleme. Metode rada uvelike se oslanjaju na samopomoć, ali i na psihoedukaciju, usvajanje socijalnih i životnih vještina te na razvijanje strategija za prevenciju recidiva, što se pokazalo zahtjevnijim od samog prestanka. Uključivanje u klub i radionice su besplatni, naglašava nam predsjednik Udruge Neovisnost Tomislav Mišetić, te poziva sve koji trebaju pomoć da im se jave. Za sada radi jedna grupa, no prema najavama i iskazanom zanimanju očekuju kako će uskoro morati oformiti barem još jednu. Budi aktivan i kreativan. Projekt je Svjetskog saveza mladih koji će se početkom svibnja provoditi u Osijeku. Njime se nastoje educirati i osnažiti mladi ljudi iz područja Osječko-baranjske županije kako bi poduzeli prvi korak prema samozapošljavanju i pokretanju vlastitog posla. Kroz ovu četverodnevnu konferenciju sudionici će imati priliku otkriti svoje talente i interese te naučiti više o financiranju putem EU fondova. Krajnji cilj projekta Budi aktivan i kreativan povezati je mlade u dobi od 18 do 30 godina s donositeljima odluka i poduzetnicima kako bi iz prve ruke saznali što ih sve očekuje ako se odluče krenuti putem samozapošljavanja. U derbiju 29. kola prve HNL nogometaši Osijeka i Splitskog Hajduka odigrali su neodlučeno 0-0. Pred oko 8000 navijača u Osječkom gradskom vrtu domaćini su imali puno više od igre i izgledne prilike za pogodak, a uspjeli su promašiti i onu najveću. Nakon prekršaja nad osječkim napadačem Lovrićem u 30. minuti, loši zagrebački sudac Jović tek je nakon intervencije VAR-a ispravno dosudio 11 terac za bijelo-plave. Ali je Mijo Caktaš, nekadašnji kapetan Splitske momčadi, iz bijele točke prepucao cijela gostujuća vrata. Osječani su stvorili još nekoliko prilika, a
ali rezultat je ostao nepromijenjen, pa je od ovoga remija najviše profitirao vodeći Dinamo, koji je nakon domaće 2-0 pobjede nad hrvatskim dragovoljcem ostao usamljen na vrhu ljestvice sa 60 bodova. NK Osijek je 7 kola prije kraja, drugi s 58, Rijeka treća s 55, Hajduk četvrti s 53 boda. U utorak nas u većini zemlje očekuje djelomice, u Slavoniji i pretežno sunčano vrijeme, ujutro ponegdje uz mogućnost sumaglice ili kratkotrajne magle. U kopnenim predjelima puhat će slab i umjeren jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti kretat će se od minus 2 do 3, a najviše dnevne većinom između 13 i 17 Celzijevih. Pratili ste vijesti Osječke televizije, ostanite uz TV repliku i pozdrav do dnevnika u 18 sati.